Najava da se u Istri ukida teretni promet željeznicom sindikatima i željezničara bio znak za uzbunu, jer nakon teretnog mogao bi nestati i prijevoz putnika. U Pazinu su stoga danas za okruglim stolom okupili predstavnike svojih poslodavaca, županije i istarske saborske zastupnike iz raznih stranaka. Želimo vidjeti da li je to potrebno, da li smo mi subjektivni i ovo radimo zbog ljudi ili doista Istri, ljudima u Istri treba željeznica kao nekakav alternativni, kao ekološki mogući prijevoz koji im je danas na usluzi, ali ako budu stvari išle ovako kako je sada, sutra ga sigurno neće imati. Druga se strana složila da je željeznički prijevoz robe i putnika u Istri potreban i najisplativiji. Naš je stav da se nikako ne smije ukinuti prijevoz, nego da se mora renovirati pruga, da se mora revitalizirati, da se moraju izgraditi moderne dodatne pruge. Istra prilični dio novca uplaćuje u državni budžet i mislim da zaslužujemo jedan kvalitetan transport. Nama je drago da napokon su svi to shvatili i danas barem su se svi podržali da prugu treba sačuvati, a i u tom pravcu i Luku Bršica. Znamo da su tu bili drugačiji planovi lokalne vlasti i mislimo da je to šteta za prugu i da je pruga mogla još prije uznapredovati. No željeznica je trenutno u Istri, kao i ostalim dijelovima Hrvatske, zapostavljena, zapuštena i gotovo neupotrebljiva. Kažem, infrastruktura je sada u jednom velikom investicijskom zamahu. Dakle, mi smo, kad smo došli na čelo ove tvrtke, zatekli 20 godina neulaganja. Normalno je da se svake godine radi do 100 km remonta, nije rađeno ništa. Posljedica toga da su sve pruge praktički neupotrebljive, na svakom kilometru postoji mogućnost da se desi nekakav incident. To se nastoji spriječiti usporavanjem vlakova, ali time pada kvaliteta putničkog i teretnog prijevoza željeznicom koji se sve manje koristi. Iz Hrvatskih željeznica stoga najavljuju ulaganja koja ne bi trebala zaobići ni Istru. Istarske pruge smo imali u planu rješavati sljedeće godine, a koliko vidim danas, morat ćemo mijenjati nešto u planovima i pokušati Raša Bršica dovesti u red već ove godine. A najvažniji stav je da svi želimo da istarske željeznice opstanu. I zato sam ja posebno sretan što je u vladinim programima predviđeno 950 milijuna kuna u razdoblju od 2016. do 2019. godine za obnovu pruge od državne granice do Pule i 466 milijuna kuna za obnovu pruge od Lupoglava do Raša. Probleme istarskih željezničara danas u Pazinu nije čuo nitko iz vlade ni nadležnog ministarstva. Nisu se odazvali. Dostavit će im stoga zaključke u kojima traže da se u Istri omogući usluga prijevoza robe i putnika željeznicom.